Vaš se dva pogotka na tom kontu danas, prvi gol uvijek s Ljubodom na Kolati i opet jedan manj šest mjeseca. Vjerujem da je jako lijepo pogotka na držim. Kako nije, jo. Ja sam došao da igram za svoju zemlju kad zove i jako je kad zove teška situacija u kojoj sam kad zove, ali uvijek za svoju zemlju trebaš dati 100% i ja mislim da smo mi svi zajedno radili, ne samo ja kad zove. Koliko je bitno za tvoje samopouzdanje? Pa naravno, ja sam uvijek u sebe vjerovao, nego uvijek nemaš kad je situacija malo teška, nije to do tebe, razumiješ, i uvijek ima neki drugi faktora tu, ali ok, joj, prošli smo sad u taj bar, a sam čekaju te dvije bitne utakmice i ako Bog da proslavimo i to. Ma ne, joj, mi znamo da je svaki protivnik će biti težak i imamo, vraćat će se igrači u to vrijeme i ako Bog da dadnemo sve od sebe i prođemo na to evropsko prvenstvo.